Možemo početi. Pa ništa, na početku je red da vas sve skupa lijepo pozdravim i zahvalim se na dolasku. Dakle, veliki pozdrav svima vama, dragi prijatelji kulture, baštine, Kluba čitatelja vlastite prošlosti, naravno našeg Požeškog muzeja i starih, prošlih, dobrih vremena. Naravno i veliki pozdravi svima nama koji će nas gledati preko naše mrežne stranice u drugim gradovima, u drugim državama, na drugim kontinentima. Pa ću ja sad iskoristiti priliku i posebno pozdraviti jednu gospođu, dakle Mirnu Filipović-Koščec, gospođu 92 godine, koja nas iz San Franciska redovno prati, podržava, što više svojim fotografijama i svojim fantastičnim sjećanjem i pričama pomaže ovaj naš klub čitatelja vlastite prošlosti. Vjerujem da ćemo njenu zbirku i njenu priču uskoro također upoznati kroz jedan ovakav susret. Hvala naravno i našem dragom kazalištu što nas je udomilo. Večeras beskrajno smo sretni što smo prerasli prostor predivne knjižnice, tamo nam je bilo jako lijepo, ali pomalo i tijesno. Zato smo evo dobro došli ovdje u kazalište. Velika hvala kolegi Borisu na ovoj tehničkoj podršci, svim curama iz muzeja koje su se oko vas večeras tu potrudile i naravno dečkima iz kazališta koji su došli sa dvodnevnog gostovanja, odradili jako puno predstava, malo prije su došli i evo večera su ostali s nama da ovo odradimo doista onako kako treba, profesionalno i naravno vama na radosti i veselje. Ali krenimo mi s našom večerašnjom pričom. Možda bi bilo dobro prije nego što krenemo s pričom da ne bi poslije zaboravili, odnosno da imate na umu čije sve fotografije večeras gledate. Ja ću se iskoristiti priliku odmah na početku zahvaliti obiteljima od 25.000 fotografija koje do sada imamo, 80-ak zbirki, dakle obitelji. Izabrali smo fotografije onako vrhova za ovu temu, nekakvih 155 fotografija, odnosno iz 33 obitelji. Pa kratko, Robert Tidlbek, Krešimir Miha, Ljubica Bouček, Željko Maček, Tomislav Vincijanović, Marija Badanjak, Mira Miljević, Rajka i Branko Martinčić, Marcela Kir, Blanka Knez, Željko Kindl, Vlado Čepelak, Marija Matoković, Davor Ul, Ivan Ceranić, Vera Diklić, Tomislav Pavelić, Blanka Margetić, Damir Ronko, Josip Rosipal, Stjepan Soukup, Slavko Andrišek, Ljerka Karajica, Katica Martinčić, Jadranka Kuntić, Bernardo Tancoš, Višnja Šimunjak, Krešimir Milinković, Ivan Balog, Neda Bunjevac, Vjekoslav Kramberger, i naravno gospodin Mirko Čepelak i povijesni odjel Gradskog muzeja Požega, čiji smo nekoliko fotografija ukrali da dopunimo ovu priču. Dakle, ova priča bi išla na sljedeći način. Kad sam razmišljala o ovoj temi, shvatila sam da živimo u beskrajno velikom paradoksu današnjice, kada nam je glazba dostupna više nego ikada u reproduciranom smislu. Dakle, svugdje nas prati, u koju god trgovinu došli, sjeli u auto, kod kuće, kad se šetamo, slušalice su nam na ušima. Dakle, glazba je više nego ikada, mi smo osamljeni nego ikada. A ove fotografije vaše će nam pokazati da smo u prošlosti zapravo tu glazbu komunicirali, pjesmu kroz druženje. I to je bilo jako dobro. Sve je zapravo počelo tamo negdje 60. godina, dakle to lagano otuđivanje, kada su došli prvi televizori i još je dobro bilo kad je jedna obitelj u ulici imala televizor, pa su onda svi dolazili susjedi gledati, pa su se onda tako družili i gledali naravno festivale i to je bilo, zajedno pjevali, uživali i to je bilo super. Međutim, kad je svaka obitelj dobila televizor, pomalo se to druženje počelo i rastakati. A nekada pjesma, veselje, druženje kao ispušni ventil, kao način izglađivanja konflikata, kao terapeutsko sredstvo, koristila se doista na svakom koraku u svakodnevnom životu. Imamo recimo
ovu beskrajno vrijednu fotografiju iz zbirke Idlbeck gdje jedno veselo društvo se zapravo karta, ali i pjeva. Naime, to se sve radnja događaja je, pretpostavljam možda i prepoznajete, sport, odnosno birtija, kavana, ugostiteljski objekt, kako ga god nazvali, popularnije znani kod Lekca. Evo, ovako bi takve večeri završavale, malo bi netko i prizaspao, ali pjesma nije stajala. Dakle, pjevalo se dok je bilo snage. Dakle, muški su pjevali su mladi. Voljela bih da skrenemo pozornost na ovu ikonografiju koja će nas pratiti kroz sve fotografije. Obavezna demižonka, obavezne čaše i naravno bukare i ono što je još važnije nama za ovu priču, a to su instrumenti. Dakle, i otvorena usta. Pjeva se sve u 16. Naravno, ne samo mladići, muškarci da su pjevali i da su se družili kroz glazbu, to su radile i djevojke. Evo, ova prekrasna fotografija obitelji Maček, tamo negdje na kraju bašće, lijepo su se djevojke, evo ovaj dečko s druge strane ograde čuva svoju kravu, obično bi curama utrpali neko najmlađe dijete da usputi čuvaju i lijepo su se djevojke zabavljale u ovoj neobičnoj kombinaciji violine, tambure i gitare, pjevale i baš im je bilo lijepo. Evo još jedne iz malo kasnijeg razdoblja i 30-ih godina, opet jedan mali mulac među curama i tamburica i cure lijepo pjevaju tamo negdje u bašći. Naravno, pjevali su i dečki i cure zajedno. I to je bio jedan lijepi oblik hofiranja, hodanja i zajedničkog druženja, dakle na ovakvim zajedničkim izletima gdje je uvijek zapravo glazba bila jedan i od poticaja za ljubav, jedan i od načina izražavanja ovoga ljubavi. Imamo ovu prekrasnu fotografiju obitelji gospodina pokojnog Tomislava Vincijanovića. Dakle, to je razred maturanata. Ratna godina, 44. Njihov razrednik i društvo se nalazi u vrtu današnjeg Grginog dola, odnosno nekadašnja je to bila streljana. Imamo fotografiju njihove večere, dakle pripremljenog stola, ali prije nego što su otišli i tamo se počastili, oni su se slikali, odnosno prije toga družili ovako uz nekoliko instrumenata. Vidimo tu 3 tambure, harmonika, dakle moralo je biti žestoko i veselo. Onda imamo naravno da su pjesme najčešće nekako se rađale u svakodnevnom životu. Vidimo ovdje fotografiju obitelji, ne znam zašto smo ju našli kod obitelji Čepelak, ali zapravo se radi o obitelji Vodička i tom širem krugu Bouček, gdje su naprosto, jako je lijepa i zanimljiva fotografija, vidimo ovdje pri kraju već boce s vinom, dakle ručak je, druženje je uz jelo odmaklo, kolači su na stolu i društvo se zbilo oko ovog stola. Dakle, nije bilo potrebno puno prostora da bi se ljudi zabavljali, ne znam, nekakve posebne garniture gdje sjedeće ili stolovi za koktel partije da bi ljudi imali mjesta se družiti i pjevati, nego naprosto su se ovako zbili i zajednički družili i to često. Evo istoj obitelji, možda ne baš taj puta, ali vjerujemo da je i ona fotografija, iza one fotografije slijedila još jedna sa pjesmom, gospodin Vodička i ova mlada dama, ne znamo tko je, naprosto pokreće se pjesma, vidimo da je društvo raznoliko, da su to i srednje i mlađe generacije, da je dakle to obiteljsko okupljanje i uživanje uz ovakve, obratite pažnju i naravno na ove prekrasne vinske čašice. Htjela sam zapravo skrenuti pozornost da će ova priča voditi polako u naše vinograde i u našu vinogradarsku tradiciju i na ono po čemu je Požega popularna kao vinska sredina. Dakle, to vinsko druženje, naravno uz pjesmu.
I upravo zato je Požega jedinstveni grad u kojem je plodno tlo našao jedan fantastičan, jedinstven u svijetu običaj, a to je Grgurevo. Dakle, mi tjeramo Turke kroz pjesmu Veselje, kroz obilje vina i druženja, asocirajući se na legendu i na ne nekakvu, nego naravno slavnu prošlost, ali je našlo mjesto u ovoj sjajnoj građanskoj sredini koja je tako otvorena zapravo za to druženje. Neću reći kao malo koja, to je vjerojatno bilo i u drugim sredinama, ali Požega je, ja vjerujem, doista posebna po tome. I zato nam je drago što ovim našim druženjem zaključujemo upravo ovaj mjesec 31. Ožujak, mjesec gdje slavimo Dan grada, gdje slavimo naše Grgurevo, mjesec u kojem smo imali prilike i u glazbenoj školi i ovdje u kazalištu odgledati niz koncerata i doživjeti neposredno tu snagu koja je glazbe i glazbene tradicije koja je ostala do današnjeg dana, na što doista trebamo biti ponosni. Dakle, obratimo pažnju na ove čaše fine vinske, dakle jedna obična prosječna jagodnjačanska građanska obitelj sa ovim finim čašicama koje su bili naprosto dio te nekakve vinske kulture, ovim soda vodama, i dok su za razliku, vidjet ćemo gore u vinograde i na izlete, nosile se one malo tvrđe, čvršće staklene čaše, takozvane rižnjare sa onim utorima ili kanelirama. Dakle, to je bila oprema bez koje se nije moglo veseliti i pjevati. Naravno da su se pjesme pjevale, svirale, da je glazba dakle zabavljala društvo i u društvenim događanjima razno raznim. Evo imamo ovdje jednu zanimljivu fotografiju. Ne znamo ništa osim da se događa u Drškovcima i da je 36. godine. Jako bismo voljeli saznati, vjerujemo daljnjim istraživanjima i vašom pomoći da ćemo ući u trag što se ovdje događa, ali evo naprosto ova limena glazba zabavlja društvo u Drškovcima. Mnogi bi sad pomislili pričamo o vinu, pričamo o druženju, pričamo o feštanju i sad kad već spominjemo pjesmu, odmah čujemo pijanu ekipu kako glasno pjeva, natjeruje se s pjesmom i može ju slušati samo onaj tko je jednako pijan kao i oni. Međutim, ne biste vjerovali u veliku krivu. Naime, nekadašnje pjevanje, druženje u gradskim sredinama, u obiteljskim sredinama, ovdje vidimo fotografiju u Vilić selu obitelji, druženja obitelji Vlasnik i Čepelak i naravno njihovih prijatelja. I vidimo veliki stol, znači to je očito bilo mjesto gdje je društvo bilo poveće, uvijek se dakle sastajalo. Vidimo gospodina Čepelaka na sredini stola i pjeva, otvorenih je usta, pjeva. Dakle, uvijek je jedan bio taj koji je vodio pjesmu na kojeg se cijelo društvo oslanjalo, ali naravno i drugi su onda polagali pa se stvaralo više glasije i stvarala se zapravo jedna divna harmonija gdje je doista to pjevanje zvučalo, zvučalo prekrasno. Dakle, uživali su jednako i oni koji su pjevali i oni koji su možda slušali, a svi su pjevali, pa i oni koji su možda malo manje imali sluha su zapravo bili tiši i pustili ove koji znaju pjevati da doista vode tu cijelu priču. Repertoara je bilo doista mnogo. Do mojeg doba još su se sačuvale te starogradske pjesme. Naravno da je vremenom ulazile su u modu i one koje su suvremene u određenom periodu, ali hoću reći, glas je ponekad za druženje bio sasvim, odnosno za dobru pjesmu i ovakav obiteljski koncert i druženje uz glazbu bio sasvim dovoljan. Međutim, mnoge obitelji su, vidjet ćemo poslije, da gotovo nema obitelji koja nije imala barem po jedan u prošlosti instrument. Posebno češke obitelji. Ovdje vidimo gospodina Idlbeka koji je doista jedan od njih nekoliko koji su svirali
beskrajno puno instrumenata. Dakle, što god biste im dali, oni su to znali svirati. Dakle, ovdje vidimo jednu simpatičnu kombinaciju, dakle, trube, gitare i harmonike. Sve su kombinacije bile dozvoljene ako ste dobro znali svirati. Ja ću inače samo sad napomenuti usput da su Česi zapravo vrlo glazben narod i da su nama iz Češke dolazili svi kapelnici, svi voditelji našeg vijenca, dakle njih smo uvozili iz Češke i onda su oni i ostajali ovdje i naravno konačno poslije ćemo spomenuti, dotaći se te teme Zdravica, pjevana Zdravica u Požegi na Orljavi, Patke se peru. Napitnica je zapravo po češkoj melodiji. Tako da Česima doista možemo puno toga zahvaliti, ali vratimo se mi našoj temi. Dakle, kombinacija u ovakvim obiteljskim, pjevačkim i sviračkim druženjima je bilo jako puno. Evo gospodina Martinčića, Zdravka, recimo s gitarom i njegov pajdaš ovdje s cigaršpicem, lijepo na livadi, na dekici sjede, harmonika i gitara, onako savršeni par. Harmonika je sjajno mogla pristajati i u saksofon. Ja ću vas zamoliti da na ovog gospodina, ne znam jel ga prepoznajete, gospodin Miljević, dakle omiljeni požeški učitelj, odnosno nastavnik povijesti, je bio vrstan također glazbenik kao i gospodin Idlbek i doista puno instrumenata je znao svirati, najčešće njegov saksofon. Vidjet ćemo ga kako je počeo. Dakle, ovo je bilo ovako društvo, staneš na stolac pa kad se treba malo podići atmosfera da ljudi zapjevaju i zaplešu, evo to je tako izgledalo. Međutim, ako nije bilo instrumenata, doista su se, dobro su došli recimo i žlice. Jednako tako, fantastično se Rita može udarati sa žlicama, to je nama pokazala u muzeju gospođa Geber, naša bivša ravnateljica. I ovdje gospođa Lajkav udara ritam sa poklopcima. Ova fotografija je jako zanimljiva jer nam pokazuje i dokazuje priču naših kazivača da su se zapravo požeške obitelji jako lijepo družile međusobno, tako njih 4-5 obitelji ili više i svake subote su kod nekog drugog pravile naprosto druženje i feštu. Znači, umjesto odlaska u kino, umjesto televizora, umjesto ne znam kakvog provoda, sastajalo bi se u određenoj kući, svaki puta u drugoj, nešto bi se malo ispeklo, svako bi nešto donio od kolača, naravno vina nije nedostajalo i onda zabavi ne bi bilo kraja. Vidite, odrasli ljudi, vrlo ozbiljni ljudi, dakle i tu ima i veterinara i trgovaca i obrtnika i tako dalje, su se svako lijepo zaigrali u ovoj igri dizanja, kako se već zove ta igra, dizanja, spuštanja, a gospođa Lajkav udara ritam. Jako, jako lijepa i zanimljiva fotografija. Međutim, druženja nisu bila samo u kućama. Druženja su uz pjesmu. Druženja su bila i na izletima. Naime, imamo prekrasnu fotografiju gospođe Blanke Knez iz 914. godine gdje piše spomen u veselom društvu. Dakle, vidimo očito da se radi o jednoj obitelji jer ima doista različitih generacija. Inače, o izletima ćemo posebno jedan sastanak napraviti jer doista zaslužuju. Ali evo, društvo naprosto dovoljna je bila ova pletenka s vinom, pa tu je još jedna i boca, 3 instrumenta i hajmo na izlet. Dakle, i na izletima se pjevalo. I to ne samo ovako sjedeći uz izvor, nego i na dalje staze. Vidimo da ove djevojke, ovo je žensko društvo, ali opet zamjećujete pletenku, dakle i žene su pile vino i to evo i mladih cura i starijih ima. Ne znamo o kakvom se ovdje druženju radi, ali očito su išle na malo dalje jer je hrana nošena u ovome kilavcu, pa onda neki su nosili ovim torbama školskim, zamotano u različite deke koje su im poslije poslužile za sjediti i tako dalje. Ali, dakle, išlo se nadalje. Hodalo se do Jankovca od Velike, bez problema, sa svom tom prtljagom, ali i sa instrumentima. I sad da vi ne mislite da ja sad tu pričam bajke, da je nemoguće hodati tako daleko sa svim tim stvarima i pjevati, dokazuje nam ova fotografija koju mislim da smo imali prilike vidjeti, gospođe Bouček
Evo vidimo i našu Nelicu Skomčinski, vidimo tako raznoliko očito društvo, znači više obitelji koja hodaju i sviraju. Evo ovaj mladić hoda i svira, dakle oni pjevaju putem i vidimo iza, ne vidimo ga dobro, ali vidimo da drži gitaru i da svira Josip Vodička. I onda lijepo kad bi se naručali, kad bi pojeli, kad bi stigli, jeli, onda bi se lijepo opustili i onda bi tek pjesma zapravo krenula. Vidimo ovdje na ovoj fotografiji, kad ju krenemo malo bolje čitati, boce opet do pola prazne, znači vidimo ovdje papire od jela, dakle ručak je bio gotov i sad su svi fino zalegli jedni na druge, harmonika je rastegnuta, pjeva se, evo vidimo da se pjeva i uživa. Ovdje lijevo vidimo gospodina kojeg boli zub jer drži ruku, odnosno čovjeka drži ruku na obrazu s maramicom, međutim on nije propustio priliku da bude u ovom društvu i ostao kod kuće recimo, nego je trpio svoju zubobolju i uživao u ovom društvu pjevajući. On jedini ne pjeva koliko je mogao. Svi su nasmiješeni, vidite, osim njega. Ova je legendarna fotografija, opet jedan dokaz da u različitim, u tuđim zbirkama se nalaze posve druge obitelji. Evo zbirka Maček ima ovu prekrasnu kombinaciju Dujićevih i Kindlovih koji su se poslije poženili, pa je tu nastala i naša Ivana Kindl. Dakle, pred kapelicom Svetog Vida. Meni se čini po ovoj fotografiji da su oni upravo obavili taj svoj izlet, dakle u loncima se nosila hrana, u vrećama, stariji ljudi, gledajte, sa svojim štapovima su se penjali gore na brdo, dakle obavili su i sad se pretpostavljamo vraćaju kući, ali su si sjeli na još jednu štaciju, popit vjerojatno ono što je ostalo vina i zapjevati. Jer doista ovaj gospodin ovdje desno pjeva i vjerojatno su i drugi pjevali. Dakle, to je jedna prekrasna slika nekadašnjeg života ljudi u vinogradima, a toga ćemo se još dotaći. Ovdje vidimo uveliko jedno veselo društvo, dakle glazba je znala potaći i na ono totalno veselje i raspašoj. Evo ovdje je i puška i zafrkancija, svako je u nekakvoj među igri. Moram napomenuti da je i to bilo potrebno jer naravno to veselje je ispušni ventil i doista ovakva druženja, složit ćete se sa mnom, su djelovala terapeutski. Jer teško su ljudi živjeli u svim vremenima, nije samo nama teško i prije su ljudi imali naravno svojih problema, međutim pronalazili su taj ispušni ventil i tu terapiju upravo između ostalog u ovom obiteljskom zajedništvu i ovom međuobiteljskom druženju i naravno pjesmi. Za razliku od one fotografije gdje je sveopće veselje, na ovoj vidimo jedno prekrasno mlado društvo, vidjet ćemo ih, odnosno to je ono društvo s naše fotografije s pozivnice. Samo meni se ovo čini ili ekspozicija pa je malo tamnija fotografija, ali ja sam to sebi zamislila da je to sumrak, da se oni već polako umorni su, tako mi se čine. Jedna grupa se odvojila, vidite da gledaju Požegu i uživaju u prvim svjetlima Požege, a ova druga se opustila uz onako nekakvu lijepu, laganu, baladnu glazbu, pjevaju opušteni i uživaju. Ovo je gospodin Kindl i njegova supruga. Ne znamo jel su tad još bili vjenčani ili ne, ali doista jedna lijepa zajednička fotografija mladih. Naš Vilko Vidmar koji je napisao monografiju, zapravo njegov rukopis se čuva u pisanom obliku u našem muzeju. Ja se toplo nadam da ćemo jednom imati prilike i objaviti tu monografiju. Odnosno, taj rukopis je zbrojio, mislim da sam to već spominjala, dakle on je zbrojio obzirom u Požegi na imendane, na svece, na godišnje blagdane, na ulične svece, na kirvaje pojedinih kvartova.
a ljudi su jedni drugima iz različitih dijelova grada išli jedni kod drugih, dakle slavilo se sve u 16, dakle da su Požežani, kad bi se sve zbrojilo, 2,5 mjeseca proveli dakle obilježavajući razne blagdane. Evo, upravo ovako uz pjesmu. Ova fotografija, evo, Dujića, dakle frizera i njegove supruge kitničarke, dakle, gospođa Regina je proizvodila šešire. Ona slavi imendan, dakle, na mamini imendan 25. godine, tamo negdje tada na dalekoj periferiji grada, danas je to ulica Bana Josipa Jelačića, na dvorište su iznijeli gramofon, dakle glazbena pratnja i glazba je morala biti, a ona je pozvala svoje dakle, naučnice. Skupilo se tu još, evo, 2 starije još gospođe i ovako fini servis da masni stolnjak, čaj, kolačići na ausacu i slavio se imendan. To vam je Požega. Slavili su se i rođendani, naravno, slavilo se, sve se slavilo, evo, obično uz onog koji je slavio je bila i harmonika, pogotovo u obiteljima. Ovdje je obitelj, odnosno gospodin Čepelak i njegov nećak vlasnik iz Vilić sela, ali vidimo opet na stolu neizostavnu soda vodu i naravno vino u ovoj lijepoj boci. I pjesma. Imamo ovdje zanimljivu fotografiju. Gospodin Idlbeck nam je priredio doista pravi spektakl svojih fotografija, odnosno njegov sin nam je dozvolio skeniranje, u njegovom su sad vlasništvu. Doista neobičnih fotografija, neke od njih su naravno iz Kaptola, odakle je on bio, pa pretpostavljamo evo i po ovom blatu, ali i po ovom nekakvoj muškoj ekipi. Ne znamo što se događa, što se slavi, jako bismo voljeli ući u trag ovoj značenju ove fotografije, ali ono što nam pada u oči, ja se ispričavam, živjeli, ono što nam pada u oči, 3 demižona. Dakle, to je poprilično puno vina i još ovdje malo burence rakije. Dakle, očito se spremalo nekakvo veselje, nekakva fešta i dečki su se lijepo prije toga zajedno slikali. Vidimo ih ovdje baš onako u finom treznom stanju. Ono što je zanimljivo, iza su mali dečki, znači to vam je bilo to međusobno druženje, bar ovi su onako škicali i kibicirali ti mlađi, ali su učili od ovih starijih i naprosto su se tako prenosila pa i takva znanja i pjesme, ali i druženja. I još jedna, da li je to momačka večer ili ne znamo, tu ima i starijih muškaraca, ali isto je to Kaptol. Pretpostavljamo da gospodin Idlbeck fotografira, njega nema na fotografiji, ali isto, dakle, muško društvo spremno za akciju. Ovdje vidimo, dakle, studentsko druženje uz pjesmu 60. godina gospodina, 50. godina gospodina Kreše Mihalja. Dakle, u Zagrebu, evo njega vidimo ovdje, dakle, baš su se lijepo zabavljali. Harmonika i dečki danas naravno isto ima tih i studentskih zabava i druženja mladih. Samo sad ja razmišljam da li uz reproduciranu glazbu ili uz živu pjesmu, to sad bi trebalo vidjeti. Ali u svakom slučaju, evo, Požežanima ništa, danas kad smo razgovarali, kolegica iz Kaptola je rekla da kod njih još uvijek ima tih fešti, vrlo često, druženja, pa i bez razloga. I to se zove majmunovo. To vjerojatno i vama poznat taj termin. Da li u ovo doba taj termin postojao, ne znamo, ali u svakom slučaju nije bio potreban poseban razlog. Dakle, dovoljno je da se skupi susjedi i da fešta, odnosno pjesma ima još negdje harmonika ili neki instrument može početi. To nam dokazuje i ova fotografija, legendarna fotografija, ali ne bi bila legendarna bez njenog reversa. Vjerujem da sam vam to već i spominjala, opet iz obitelji Idlbeck. Slava po završetku škole.
Pa mislim i to se slavilo. Završila se škola, djeci se završila škola, ali ne slave, slave i djeca. Ali to je razlog da se i odrasli okupe i da naprosto, evo, gitara, harmonika, vjerojatno se nešto jelo i pilo, pa su malo izašli na dvorište pa se još usput i fotografirali. Gospodin Mirko Čepelak mi je ispričao, danas sam ga ponovo zvala da provjerim tu priču, da ne moram preslušavati onaj dugački audio naših razgovora. Ponovio mi je priču i zapravo mi je postala jasna ova fotografija kad cijelo vrijeme sam razmišljala šta ovi krasni mladići, pogledajte. Dakle, prije svega vidimo da se radnja događa negdje pod vinogradom, dakle u nekakvom voćnjaku, na putu za nekakav vinograd. Pogledajte, šminkeri. Dečki u odijelima, u kravatama, sve su mladi dečki. Tu je naravno neizostavna ikonografija, to je evo Gica na ražnju i ova pletenka i naravno ono što je danas nama zanimljivo, ova violina. Dakle, nije se violina bez veze nosila ako se nije koristila, nego se naravno itekako dobro iskoristila. I danas smo zapravo spojili njegovu priču sa ovom fotografijom. Naime, požeški trgovci su poslije svakog četvrtka, dakle do podne se radilo, četvrtkom i subotom, zatvorili svoje trgovine. Po ovom svemu vidim da nisu ni odlazili kući, nego su se lijepo uputili ravno u brdo. Ali u društvu uvijek su našli nekog krivca, ili je izgubio okladu, ili je zbog nečega morao biti kažnjen, pa je onda on mora osigurati dakle, ili janjca ili prasca i dečki su tako završili u brdu pjevajući. Evo, to vam je jedna građanska lijepa priča. U sredini ove fotografije, moram spomenuti, vidite da su mladi dečki, u sredini ove fotografije je stariji gospodin. On je naime Alfons Sika, vlasnik čuvene gostionice na mjestu motorista, ja pamtim tako, dakle na ovom raskršću Sokolove Zagrebačka ulica. Dakle, velika gostionica, on je bio vlasnik. Dakle, on je očito bio de capo, šef te cijele priče i ovo su ovi mladi dečki trgovci koji su išli gore u vinograd s njim. Kad vidite ovu fotografiju, sad si vi pomislite, pa sigurno se moralo naderavati u ovakvim društvima. Jer vidimo ove gospodina, ja prepoznajem gospodina Straku, dakle oca našeg frizera Strake i on je bio brijač i frizer. Ovdje se radi o Martinju. Sad ću malo pričati gdje se sve još pjevalo u običajima. Evo, Martinje, vinogradarski običaj, kako drugačije. Dakle, u vatrogasnom domu redovito se slavilo. Jako puno je Požega imala vinogradara u svim periodima, pa naravno i u ovom periodu, 60. godina i društvo naprosto se lijepo zabavljalo. Ali ja vas uvjeram da ovo nije deračina. Naime, uvijek u društvu su bili oni koji su znali najbolje pjevati, koji su bili nositelji te pjesme, koji su vrlo lako, dakle, mogli biti kompatibilni s još nekolicinom koji su jednako tako dobro i snažno i moćno znali pjevati u više glasju. Tako da ovdje definitivno, evo uz gospodina mladog Vodičku Josipa, definitivno ja već čujem da je ovdje riječ o doista jednoj prekrasnoj vinogradarskoj pjesmi, nekakvoj napitnici gdje je onako sad bio one man show, znači ne pjevamo svi, nego pjevaju njih petorica, a ovi ostali potiho prate. Vidite, njih nije smetalo to mali taj prostor, recimo ove male dvorane u vatrogasnom domu. A to su sve bili fini gospoda, požeški trgovci, obrtnici, dakle svi koji su imali vinograde, imućni relativno ljudi u ovo vrijeme, dakle poslije rata, ali nije im smetalo to, znači jedni na drugima sjede, svako je ponio opet si nešto pa je podijelio sa drugima za jesti, pilo se naravno izvrsno vino
i naravno glazbe, pjesme, veselja nije nedostajalo. Dakle, to je snaga zajednice na jednom mjestu koja se tako generirala od zabave do zabave. Ljudi su doista uživali u tim zabavama i s kim god razgovaram dobijem te informacije beskrajnog zadovoljstva i veselja. Dakle, ljudi su ne samo po toj nekakvoj stručnoj liniji se družili vinogradari kao takvi, nego su i razmjenjivali naravno i svoje iskustva i svoje probleme i tako dalje, nego su se znali zajednički i zabavljati. I naravno oni koji su bili ne samo u ovom običaju Martinja, nego i ovim drugim običajima, šefovi od tih nekih protokola su morali posebno dobro znati pjevati. Tu je gospodin Martinčić, gospodin Straka i Mišta, dakle dvojica frizera, odnosno brijača požeških. Ovih su imali dobar glas. I naravno ova beskrajno zanimljiva i lijepa fotografija koju mi pripisujemo i voljeli bismo je pripisati Grgurevu, dakle jedno mlado društvo u tako isto jednoj maloj tjesnoj, sve su kolibe naše vinogradarske nekad bile takve, ali dovoljno da se društvo nagura, isto uz ovo što smo rekli, evo i rižnjare i soda, vodu i vino, ali ovdje vidimo i ovaj amper, dakle kad se vino grabilo, pa je bilo puno lakše se napiti. Ali evo, pjesma, veselje i uživancija. Naravno, niz drugih običaja, ljudi su pjevali i zabavljali se na svim sad ovim fotografijama što ćete vidjeti iz različitih perioda. Dakle, osim što su ljudi bili maškarirani, maškare su posebno bile na cijeni kao običaj, doista su si ljudi davali truda svih generacija i dobro se zabavljali u svim vremenima. Tako da evo vidimo prisutni su dakle instrumenti i uvijek se dobro pjevalo. Bez toga nije moglo bez instrumenata. Ovo je fotografija gospodina Tancoša, mislim da je ovo jedan od 6 braće trgovaca Tancoša. Pogledajte ovo, dakle ljudi su se oblačili u likove koji su po defaultu pjevali i zabavljali društvo. Evo, ovdje se još malo bolje vidi. Vidimo ovu sjajnu ekipu, ovaj snažni dvojac Vodička Morvaj koji su tamo harali po Jagodnjaku, ali naravno kroz i vijenac, ali i gradsku glazbu također. Evo opet vidimo ove instrumente i opet vidimo veselo društvo. Gospodina Morvaja, gospođu Morvaj, Vodičkove, gospođu Bouček, još bi mi tu koga prepoznali. Dakle, to je ona tamo jagodnjačanska vesela strana sa instrumentima i puna pjesme i veselja. Naravno da su i drugi običaji, radni običaji bili uvijek praćeni pjesmom, pa kolinja posebno, pa posebno kolinske svinjokoljske večere, počinjalo se i završavalo se s pjesmom obavezno. Jednako tako u vinogradima. Vinogradi su ti koje stalno spominjem upravo zbog tog našeg Grgureva, moramo osvijestiti. Beskrajno mi je žao što je sve manje vinograda i zahvalni smo svima onima koji si daju truda, još uvijek imaju vinograde, bez obzira na situaciju, dakle, jer su oni, kako da kažem, nositelj brojnih običaja kod nas. I sad ćemo vidjeti, evo, ovo je fratarski vinograd, dakle, gore na Sokolovcu. Fratri dočekali svoje prijatelje koji su im došli u posjet, evo naše Dubravke Matoković je bake fotografija, došli im u posjet i oni imaju spremnu tamburu. Nema, pjesma je uvijek morala biti spremna. Jednako tako, evo berba kod fratara, Brač. Znači, pjevalo se, nije berba mogla proći bez pjesme. Ovo je posebno lijepa slika. Svi kazivači, ovi stariji naši, koji se sjećaju da su nadničari iz okolnih sela, Drškovaca, Novog Sela, pa iz Orljavca ili s ove strane iz Komušine dolazili su s pjesmom. I onda kad bi se rasporedili, kad bi ih Vincilir rasporedio na njihove zadatke, cijeli dan to se pjevalo. Dakle, cijelo brdo je orilo od njihove pjesme koja je vrlo bila skladna. Dakle, to su seoski napjevi, narodni napjevi. I to je orio cijeli grad.
Dakle, cijeli jedan dio grada je orio. To je vjerojatno bilo prekrasno. To samo možemo zamisliti. Evo vidimo malo kako to izbliže izgleda kad se u vinogradu pjeva. I konačno ovi naši trgovci koji su i obrtnici koji su imali vinograd i brisali kad god su mogli sa svojim društvom, nedjelju su ostavljali za druženje u vinogradu s obitelji. Dakle, s obitelji i prijateljima. Svake nedjelje, evo Čepelakovi i gospodin Mirko i gospodin Vlado svjedoče u njihove obitelji da se ručak obavljao gore u vinogradu i uvijek, evo vidimo ovdje violinu, uvijek je bilo pjesme, zdravice, veselja i te nekakve pokretačke snage za takva druženja. Evo vidimo i ovdje, vidimo ovu našu prekrasno čuvenu fotografiju. Dakle, s generacije na generaciju je prelazio taj običaj druženja u vinogradima, u brdima. Mladi su vjerojatno imali druga mjesta gdje su se mogli birti, je u Požegi bilo koliko god želite. Ali nerijetko su ovako zajednički odlazili isto tako bez starijih, dakle ne obiteljski nego samo mladi. Odlazili su gore u vinograde i družili se. Ili evo ovdje kao što vidimo mama pripremi šta će se jest i dečki, tata pripremi vina i dečki uživaju. Evo gospodin Mirko i gospodin Vlado Čepelak. Međutim, zašto je ta glazba bila toliko ukorijenjena u svakodnevici ljudi? Zato što su ljudi držali do glazbe. Dakle, nema, kao što sam rekla, nema obitelji koja nije imala instrument u kući, barem ona starija vremena. Poslije se to poprodavalo. I od malena su učili. Imamo mnogo ovakvih primjera i obitelji Lajkav, evo imamo i obitelji Kindl. Dakle, jedna baka Dujička, Ivane Kindl, je evo ovako počinjala. Znači, učilo se, naravno nije ona učila ovakav malac svirat citru koja je vrlo isto bila cijenjen instrument tamo s kraja 19. stoljeća. U požeškim kućama, ali je dali su joj da se igra s njom. Dakle, družila se, evo gospa iz Denkica sviraju, 25. godine sviraju ili ga sviraju. S druge strane, dakle, djed Ivane Kindl, Branko Kindl, dakle u ovoj trgovačkoj obitelji, on je bio majstor za zabavu, majstor za sviranje instrumenata, posebno harmonike, rado viđen u svakom društvu, pokretač svih društava i vrlo imao lijep glas. I konačno, evo, jedna sljedeća generacija je, dakle, jedan nepoznati bend, voljeli bismo ući u trag koji je to bio, dakle, Ivane Kindl, očev brat Vlado. Kindl je također sudjelovao. Dakle, nije bez razloga sad Ivana Kindl postala ovo što je postala, da nije iz nekakve glazbene obitelji, koja nije nobo glazbena obitelj, ali to je ona građanska, znate, gdje ste odgajani i učilo vas se pjevati i svirati. A zašto? Zato što su djeca bila prisutna u svim druženjima s odraslima. Znate, nije se djecu micalo, nego evo, nagurani u ovim svatovima, za ovim stolom, svi jedni na drugima, ali djeca upijaju i pjesme i razgovore i tako zapravo odrastaju u to doba. Kad nije bilo interneta i svih ovih informacija koje sad djeci dolaze u glavu, sve su kupili od svojih roditelja. Ovdje imamo jednu prekrasnu fotografiju u kući Dragutina Nemeta, vidimo ovdje po toj njegovoj vjenčanoj fotografiji, on je u sredini. Čini se isto kao da je već društvo malo onako umorno poslije večere, međutim, evo, oni su se slikali. Zanimljivo je da je ovdje garnizonski orkestar, dio garnizonskog orkestra, jedni drugima su pomagali. Mahom su to bili sve požeški dečki koji su svirali u domu tadašnjem armije. Ali vidite djecu. Koje doba navečer je, djeca još uvijek ne spavaju, nego uz roditelje nema spavanja kad je fešta u kući. Djeci su se kupovali instrumenti, odnosno igračke instrumenti. Djeca su, kao naša Marcela Kir, igrali su se s gitarom, evo, i na neki način kroz igru bili u doticaju s instrumentima.
gospodin Alma i tako ponosno ovoga Zdenko sa svojim instrumentom, odnosno ovom prekrasnom gitarom ispred kuće. Dakle, učilo se svirati. Mladi su, naravno bilo je jako puno i učitelja, ne jako puno, ali je bilo privatnih učitelja. Dakle, oni koji su znali, koji su bili glazbeno pismeni, koji su znali lijepo prenositi između ostalog svoje znanje u različitim instrumentima, davali su instrukcije. Gospođa Orešković mnoge generacije je tako odgojila i naš Davorin, pokojni Kempf, vrsni glazbenik, doktor znanosti glazbene, je učio kod nje svirati. Branka Horvat bi nam spomenula još mnoge druge, vidjet ćemo ih možda i ovdje na fotografiji, ali on je kod nekoga možda učio. Naravno i ovi svi kapelnici su davali instrukcije. Vidimo gospodina Ula, oca našega Davora Ula, ovo je iz Đakova, odakle on rodom, ali tamburica od malena, poznati požeški trgovac. Prekrasno. Prekrasno, evo, graditelj tambura u obitelji. Fotografija gospodina Mihalja, isto jedan veseli mladić, svira. Ovo je meni prekrasna antologijska fotografija, doista za koristiti za naslovnice, opet iz obitelji Maček, ali sad se radi o Jozefini, čini mi se, Čepelak, jedinoj kćeri ovih kožara i proizvođača cipela na uglu preko puta muzeja. Pogledajte ovo brdo gore. Pogledajte vinogradarske kolibe jedna do druge. I naravno ovo sjeno. I cure nisu bez razloga ovdje zapele s ovim bračem. To je naprosto opet morao biti nekakvo druženje u blizini. Požega je dobila gimnazijski orkestar 5 godina poslije Zagreba. Svega 5 godina poslije Zagreba. Dakle, i to je jedna snaga koja govori koliko smo mi brzo reagirali kao grad na tu glazbu. Pa evo, do današnjih dana 60. ovog festivala muzičkog, pa onda naravno i Zlatne žice Slavonije, o glazbenoj školi da ni ne govorim. Dakle, o najmodernijoj i čini mi se i najuspješnijoj u Hrvatskoj. Gimnazijalci su imali svoj muzejska fotografija, dakle Osvit se zvao 899. godine, koji je sudjelovao na ovo isto vrlo rijetka fotografija gospodina Diklića, odnosno iz obitelji Kraljević, dakle na Grabriku. Jedina fotografija zasad koju imamo ovih priredbi na Grabriku. Dakle, ne sportskih događaja, nego priredbi na Grabriku. Tamo ovo je 17. godine, dakle pred kraj Prvog svjetskog rata. Gimnazijalci su napravili Dubravku, dakle sa svojim profesorima. Dolje vidite da ovi ispod pozornice tamburaši sjede, ovi gore izvode, dakle Gundulićevu Dubravku. I poslije, evo još jedne fotografije tog događaja. Ovi mali mulci su se nagurali tu odmah do pozornice i ovoga gledaju. Novine su pisale o tom događaju da je bio fantastičan, da se skupilo strašno puno novaca i sredstava, u detalje opisuju tu zabavu, dakle za ranjenike Prvog svjetskog rata, a na toj zabavi do kasno iza ponoći je svirao domobranski, dakle orkestar domobranskog pješadijskog 28. osječkog puka ili tako nešto. Dakle, da se kolo mladih Požežana vijorilo oko cijelog Grabrika. Da je toliko, evo, to je isto jedna onako slika požeških druženja. Dakle, Prvi svjetski rat, na kraju svi krvare, skupljaju se novci za potrebite, ali to ne umanjuje razloga za veselje i za slavljenje života, pa i na taj način. I naravno, kulturnu dimenziju ne smijemo zaboraviti, jer 4 godine svega poslije zagrebačke izvedbe Dubravke Gundulićeve na Maksimiru, dakle u Perivoju Maksimir, Požega je napravila svoju izvedbu ovdje. Evo, što vam to drugo govori? Moramo biti ponosni. Evo, dolazimo do dakle, još jednog tamburaškog, odnosno ovo je zbor gimnazijski, ali i zbor i orkestar i kolegijaški i gimnazijski vodio ovaj krasan mladić, vrlo neobičan. Krestin ga je
nije htio učiti jer je proglasio ga da ne zna, da nema sluha. Međutim, on se prometnuo u vrhunskog glazbenika. Dakle, govorimo o Josipu Andriću koji je zadojio ovaj naš požeški kraj i cijelu Hrvatsku s tom potrebom i željom da se tamburaški instrument tambura prometne u jedan ozbiljan instrument, dakle da ga se ozbiljno shvaća i da što više mladih ga uči. Dakle, zahvaljujući njemu, evo nastajali su i ovakvi orkestri. Poslijeratni Nada Dimić, mislim da je to gimnazijski ili nije, pa to su premali klinci. Ali uglavnom školski klub je bio Nada Dimić. Evo Nemet je bio taj koji je, evo opet iz gospodina Idlbeka fotografije, jer je tu i njegova kćer, gospođa Topol. Ovdje vidimo isto, evo tamburaški orkestar, ali ovdje vidimo gospođu Pavelić, tada Takač, jel tako? Isto iz jedne glazbene obitelji u smislu svih tih, otac je sudjelovao, vidjet ćemo, u svim tim zborovima i orkestrima i zahvaljujući imamo te sve silne fotografije. Vidimo hrpa mladih svira tamburu. Pogledajte vi ovo. Pa mislim, čovjek kao anđeo izvire iz ovih drugih malih anđela. Dakle, Dragutin Nemet, pazite ovo. 62. godine muzička škola osnovana pri Narodnom sveučilištu. I evo, Dragutin Nemet kao brico požeški sa poznavanjem naravno nota je toliko mladih učio harmonici. I to evo u okviru glazbene škole tadašnje. A današnja glazbena škola ima 77, čini mi se da sam danas provjerila na stranici, zaposlenih profesora glazbe. Koja je to snaga? Koliko smo evoluirali i koliko ovaj naš grad, koju snagu ima ovaj naš grad u tom glazbenom smislu i to moramo cijeniti i biti toga svjesni. Evo, Dragutin Nemet, ovdje vidimo gospodina budućeg novinara Željka Krambergera, ali on nije bio samo ovo je fotografija gospođe Blanke Margetić, jer ovdje vidimo jednu Margetičku. On je naime nekoliko godina poslije i sam vodio onda orkestar, odnosno učio djecu svirati harmoniku, iako je bio, dakle, očito je bio toliko dovoljno glazbeno spreman, naučio je da je mogao učiti dalje druge. Ovdje je fotografija vrlo zanimljiva jer vidimo gospodina Zarića sa svojom budućom suprugom i šogoricom. Tad još nije ništa bilo među njima, ali mislim, gledajte kako se stvara povijest preko fotografija. Dakle, dvije Vincijanovićke sestre i gospodin Zarić. I naravno mnogo drugih. Ja bi jako voljela kad biste ih prepoznali vaše djedove i bake. Ja još poznam gospodina, to je najstariji od braće Čepelak. Ovim drugima nismo ušli u trag, ali hoćemo. Kad se obiteljsko blago rasprodalo jer je bilo teško živjeti poslije Drugog svjetskog rata, odnosno tamo već negdje 60, 70 godina, 80-ih i obitelji više nisu toliko imale te instrumente u kućama, bila je dovoljna i melodika, pa se evo u školi su bile i ovakvi orkestri s melodikama. Ali ono što je zanimljivo je o čemu ćemo posebno jednom napraviti priču, to je taj čuveni požeški glazbeni puhački orkestar. Ja vam samo želim pokazati koja je ovdje snaga muškaraca. Dakle, oni su svi bili dovoljno glazbeno obrazovani da su znali svirati instrumente i dakle, oni su tu glazbu donosili u svoju obitelj i donosili u svoje društvo. Pogledajte koliko je tu ljudi bilo. Naravno, opet di kapo cijele priče gospodin Nemet. Evo, od vatrogasnog glazbenog društva naravno do današnjih pandura. Ovo su sve fotografije zahvaljujući našoj gospođi Pavelić. Još jedna iz malo starijeg vremena, dakle vatrogasna limena glazba. I evo ovog našeg saksofonista s početka naše priče, dakle gospodin Miljević je ovako naučio svirati dakle, sve ove limene instrumente, odnosno puhačke instrumente koje je znao svirati sa odraslima.
Dakle, Trenkovi panduri, nažalost, sad su samo mladi u Trenkovim pandurima. Mirko Čačić jako nesretan jer stalno novi odlaze, stari odlaze, novi dolaze, ali su to uglavnom djeca koje on uči i evo, Bogu hvala, puno je njih i dalje po glazbenim školama. Ali nekada su bili odrasli i živa je šteta što danas nemamo više tu snagu odraslih u ovakvom orkestru limene glazbe, ali ovako su učili mladi. Dakle, gospodin Idlbek je bio jedan od učitelja u limenoj glazbi i ovo je naš Boris Benčić, dakle svira tubu i uče se note. I to zamislite gdje. Ali prepoznajte ove fotografije sa treće fotografije koju smo gledali. To se sve događa, dakle škola limene glazbe se događala u gostionici Sport kod Lekca. Dakle, to je bila baza. Baza za druženje, baza za pjesmu, baza za učenje, baza za sve. Evo, prepoznajete ovdje i Fra Tomicu i Borisa Benčića i Pirca i još mnoge druge. Da sad ne idemo u detalje jer nemamo vremena. Znači, dečki su naučili svirati i odmah bend svoj napravili. Evo, gospodin Miljević na nekoj livadi, tamo u Bašći, Požega se vidi u daljini, dakle dovoljno daleko da nikom ne smetaju, dečki vježbaju. Par godina kasnije, to je već malo jači bend. Dakle, djeca nisu odustajala od te glazbe tko je volio glazbu, nego se to širilo iz godine u godinu i samo raslo. Već imaju lagano, sebi su napravili pozornicu, dakle da mogu na Orljavi tamo negdje u Bašćama svirati. Nekada je svaka zajednica, svaka tvornica, svaka ovaj štok, dakle imali su svoj glazbeni, imali su svoj zbor. Jednako tako su imali, štok je imao i tamburaški orkestar, dakle svi su se bavili glazbom i to je ono kao team building, znači u slobodno vrijeme su se družili i usput još nije im bilo dovoljno toliko raditi na poslu, nego su se i u slobodno vrijeme družili i uvježbavali za pjevat zborove. Evo prekrasnog našeg vijenca, ali ovaj puta u muškoj formi samo muškaraca sa 41. Dakle ratno je vrijeme i vodi ih gospodin Đurić koji je poslije rata nesretno stradao. I evo vijenac u ženskom obliku. Branka Horvat, profesorica, mi je neki dan spomenula da se ona još sjeća, dakle to su 80. godine dok je dirigirala vijencem, da je bio običaj, dakle do tad se zadržao taj sjajan običaj da su svi vijencaši svom članu koji je imao rođendan ili da nešto je slavio, odlazili i pjevali podoknicu. I onda bi se izlazilo van, počastilo bi se društvo, uvelo unutra i fešta je mogla započeti. Dakle, do 80. godina je taj običaj još uvijek bio na snazi, pa to je doista predivno. A možete misliti onda prije svakog člana, pa to stvarno su feštali non stop. Naravno, bilo je i crkvenih zborova i tu se pjevalo i tu se učilo pjevati. Ovo su fratri. Kod fratara, dakle, ovo je gospodin Rosipal, njegov otac, Viktor, i gospođa Andrović, poslije čuvena orguljašica i još mnogi drugi Požežani. I ovo je fotografija, suvremena fotografija, dakle iz obitelji Mihalj, katedralnog zbora, maestro Legetin. Međutim, među ovim grlima, govorim u pozitivnom smislu, vidimo i svi pjevaju iz petnih žila, vidimo i prepoznajemo brojne profesore glazbene škole. Dakle, ta snaga je samo rasla i rasla i među njima evo i naš Špehar, dakle vrhunski basist na europskom i svjetskom nivou. Dakle, to je bilo doista mjesto za naučiti se pjevat, posebno kod maestra Legetina. Svatovi. Dakle, niz svakodnevnih, odnosno životnih običaja bez glazbe nije mogao. Sad ćemo samo par njih pogledati, gospodina Stjepana Soupeka i Slavka Andrišeka, dakle iz Trenkova, da vidimo i utvrdimo i budemo sigurni da se nismo zabunili. Glazbenici su uvijek u prvom redu. Dakle, glazbenici su bili jako, jako važni u ovoj ceremoniji svadbenoj. Dakle, evo na svim fotografijama, na počasnom mjestu odmah ispod mladenaca.
Moramo požuriti. I ovdje u jednim svatovima vidimo profesora Miljevića, profesora Panežića. Dakle, profesori su svirali i mimo posla su zarađivali očito po svatovima. I ovi Lole Bekrije, svatovski svirači su bili na glasu kao stvarno omiljeni. Svi su ih voljeli u svojim društvima, ali nijedna se cura nije baš bilo preporučljivo za njih udati, jer se zna zašto po cijele noći ih nema i su veseljaci. I evo imamo primjere gdje je ta glazba bila prisutna i u ratnim vremenima u vojsci obavezno kao nekakva motivacijska snaga. Evo vidimo prvi, Austro-Ugarsku vojsku. Ovdje vidimo baš rat, prvi svjetski. I ovo što je zanimljivo, na poleđini piše da se naslikavaju na balkonu, evo sva sreća koja je preživio od granate. Dakle, baš prvi svjetski rat u punom jeku, ali dečki sviraju. I evo jugoslavenskoj vojsci, Kraljevine Jugoslavije, auto odred, isto se sviralo, gospođe Martinčić, pa naravno i u Drugom svjetskom ratu, evo nam malo i partizana, evo nam i pionira. Pogledajte vi ovu pjesmu Veselje, u primanju pionire, pjevalo se da se sve praši, pjevalo se na svim mogućim školskim priredbama. Nemamo vremena malo poduže pogled, prepoznali biste vjerojatno mnoge. Kod primanja od Djeda Mraza prije nije moglo to proći samo tako dobiti poklon dok nisi nešto otpjevao ili odsvirao. Pjevalo se u vrtiću, pjevalo se i na ekskurzijama. Evo, naša gimnazijalci Požeške gimnazije, pogledajte koliko su instrumenata nosili na ekskurziju u Đakovo. Nije bez pjesme moglo ići ništa. I pjevalo se u kućama, ali se pjevalo i jako su bile popularne požeška mjesta gdje je svirala živa glazba. Tako da je trgovački športski klub imao svoj orkestar sa ponovo Dragutinom Nemetom. Mahom su to ljudi koji su svirali i u onom limenoj glazbi. Evo vidimo ovdje miks orkestar, čini mi se da je to vojne glazbe ovdje u Požegi u Domu armije. I gospodin Idlbek im pomaže. Dakle, to su bili plesnjaci uživo, oni su skidali, evo, pretvorili su se u času u jazz sastav, trgovački športski klub. Dakle, vidjet ćemo poslije, nije bez vraga, što bi se reklo, naš big band, naša uporišta upravo ovdje u Požegi. Dakle, pod raznim krovovima su oni svirali, evo i u DVD-u, za nove godine, za sve moguće fešte. Pogledajte vi ovu ekipu. Pa to je pravi jazz sastav, pogledajte. Instrumenata sve u 16. Naravno da je ta glazba bila jako važna i za ove parade raznorazne. Evo vidimo i Sokole, vidimo i naše Trenkove pandure, onih slavnih 70-ih, 80-ih s njihovim prekrasnim uniformama, ali vidimo i podok, odnosno budnice. Požega je, ne znam, vi stariji vjerojatno se sjećate, dakle tih običaja i dana, datuma kad je Požegom, kad su svirale budnice negdje 5 ili 6 sati po ulicama i budile ljude. Dakle, navješćivale su nekakav svečani događaj. Dakle, pjevalo se i sviralo se mladi, pjevalo se i sviralo se stariji u Domu umirovljenika. Međutim, za kraj ostavljamo najljepšu temu, a to su zdravice. Dakle, nekada su zdravice bile pjevane. Nemamo sad vremena da vam ispričam na koji način i kako je to iz ovih plemenitaških krugova došlo do građanskih, ali definitivno zdravice su bile strašno važne. Obred pijenja vina, dakle to nije bilo suludo napijanje, nego obzirom da se puno pilo, nego se znalo na koji način se pije i tko je bio stoloravnatelj, tko je određivao tempo pijenja i tako dalje. I taj tempo su
su održavali između ostalog i te zdravice, koje su, kažem, nekada bile pjevane. Nama je ostala jedina u Požegi na Orljavi, ali imamo riječi zapisanih, čuvaju se u HAZU u Zagrebu, pa ćemo, nadam se, jednog dana doći do njihovih melodija. Evo vidimo ovdje, jako uz ove instrumente, negdje u Jagodnjaku na nekakvoj zajedničkoj izletu fešti, jako su bitne čaše i flaše. Evo ovi mali mulci su se dočepali boca i čaša i niko ih ne kontrolira i tu se pije, napija, niko ih ne pita. Očito i oni su imali pravo i mogućnosti poteći malo finog vina. Iz obitelji Martinčić, pa onda dakle, puno fotografija gdje se nazdravljalo, gdje su se dizale čaše, gdje se ta čudotvorna snaga vina poželjela prenijeti na onoga kome se nazdravljalo. Taj običaj je prenošen naravno na mlade generacije, pa ovdje vidimo vinogradarsku obitelj Mirka Kraljevića, apotekara. Dakle, rođendan dječji se slavio s grožđem, između ostalog. I djeca su nazdravljala. Vjerojatno sa sokom, ali su učila nazdravljati. Evo još nazdravljanja, dakle mnoge fotografije, da li se nazdravljalo onom koji fotografira ili su jedni drugima nazdravljali, ali uvijek su te čaše, boce u zraku sa jasnim znakom da se poželi nekome nešto dobro. Evo vidimo ovo žensko društvo, kako lijepo nazdravlja veselo. Gospođe Marije Badanjak fotografija, gospodina Baloga, mladi gospodin Ivan i Aleksandar Balog kao mladići. Vidimo nitko ne drži istu čašu, isti napitak, ali svi drže čaše u zraku. Dakle, jako je važno nazdravljati jedni drugima, evo ako treba i sa šampanjcem, ali zaključit ćemo s ovom fotografijom, dragi prijatelji, hvala vam na strpljenju. Zaključit ćemo s ovom fotografijom koja je sukus onoga što smo vam željeli danas prenijeti. Požeška brda, požeški vinogradi, požeško Grgurevo, dakle obiteljska okupljanja, ta snaga, dakle to su sve vrijednosti na ovoj fotografiji, obiteljskog okupljanja, nedeljnih druženja, ovog vinogradarskog ćevapa koji čeka da se ispeče, zdravica i naravno ovoga pjesme i glazbe koja je bila dio te naše požeške kulture. Hvala vam još jednom na svemu.